Dobro jutro, braće i sestre. Dobro jutro, dobri ljudi. Evo upravo se noć prevalila u dan, u svjetlost. Zvijezda Danica je najavila novi dan, novi početak. A novi početci su veoma, veoma bitni. Kako hodam kao ja jesam, živo prisustvo onoga koji jeste. Sješću na ovaj hercegovački kamen. Nije stečak, ali i ovaj kamen, voljeni i voljene, ima svoju dušu, ima svoju bit, ima svoj sveti izvor. U Bogu Otcu, Majci, ja jesam koja jesam. Dakle, u ovom danu kada je sve svježe, malo ću prisjesti pa da zborimo o imenu Božjem. A također, kada govorimo o imenu Božjem, odmah se i dotičemo imena istinskoga Boga čovjeka. Voljeni i voljene. Ovo je poruka koja u sebi nosi dubinu bogospoznaje i samospoznaje. Samospoznaja je jednako bogospoznaja. Jer u biti kad čovjek spozna samog sebe, on je spoznao i Boga u sebi. Dakle, ponajprije sebe kao Boga čovjeka. No zatim svoj sveti izvor, svoj jezgro, dakle svoga Boga Oca, Majku. Ja jesam koja jesam. Dakle, biti zdrav kao dren. Ovdje imam ispred sebe drvo drena. I kod naših starih, dobrijih Bošnjana i svih starih Slavena važila je izreka: budi zdrav kao dren. Dakle, u ovom hercegovačkom kamenu gdje vlada velika oskudica i zemaljske i nebeske vode, ipak raste nešto iz samog kamena. I ne da daje život samo sebi,
nego svakome koga znam. S ljubavlju Božjom, dodirom, mirisom, okusom, prihvatiti u sebe. Dakle, njegova ljekovita svojstva nisu samo kad pijete čaj, kad ga konzumirate, već i dodirom i povezivanjem s njim na duhovnoj razini možete mnogo toga da primite dobroga. Draga braćo i sestre, dragi prijatelji, prijateljice, da razjasnimo neke stvari u ovoj prvom obraćanju mome, u prvoj mojoj poslanici. Starozavjetni, takozvani starozavjetni Bog Jahve, koji na neki način u islamskoj religiji ili religiji koja je stvorena od proroka Muhameda, nazvan taj Bog Allahom. Dakle, to je jedan te isti Bog koji je ukrao identitet istinskoga Boga Oca Majke imenom Ja jesam koji jesam. Mnogi ljudi, čak iz redova poluprobuđenih, bilo koje duhovne prakse ili duhovnog puta, kada čuju Božje ime Ja jesam, koje je bilo objavljeno Mojsiji, o kome možemo pričati uvijek dvopolno, odnosno možemo pričati o njegovom liku i dijelu s pozitivne i sa negativne strane, ali sada ne bi ja da posvećujem vrijeme dragom Mojsiji, već imenu Božjem, jer ova praposlanica je baš namijenjena imenu Boga koji jeste ime i Bogo čovjeka. Dakle, da razgraničimo Bog, taj Otac Majka, neizrecivi. Zašto se on objavljuje kao Ja jesam koji jesam ili Ja jesam koja jesam? Ili Ja jesam to što jesam? Dakle, moramo upotrijebiti sva tri roda, nebitno je to. Zašto se ne objavljuje pod nekim imenom, milosrdni, sveljubivim? Jer bi ga ljudi onda označili kao samo takvoga. Radi istine, Ja jesam. Tu su beskrajne kombinacije, emanacija i manifestacija više ličija u pozitivnom, dakle, apsolutnom smislu, više ličija Boga Oca Majke, kako će se objaviti čovjeku ili Bogo čovjeku koji nosi ime po svom Ocu Majci. Ja jesam. Dakle, ime čovjeka, probuđenog čovjeka koji jeste Bogo čovjek, jeste Ja jesam. Vidite, to je jedan jako bitan aspekt.
Dakle, Bog, takozvani Bog Jahve, Allah, zloupotrijebi to ime, zloupotrijebi ga. I to je jako razvidno i najmanjem djetetu kada vidite koje genocide i zločine je počinio taj Bog, odnosno njegov odabrani narod nad drugim ljudima. Dakle, ja jesam koji jesam, Bog, Otac, Majka. Nije ni židovski, jevrejski ili izraelski, ni bliskoistočni Bog, nego on jeste Otac, Majka svega što jeste vidljivo i nevidljivo. Ono što je činio Mojsija poslije objave, to je njegova lična stvar, to je taj problem kada se ego umiješa u Božje objave. Samo se sjetite, eto, te starozavjetne priče o gorućem grmu i objavi Božjeg imena, ja jesam koji jesam. Tu sretnemo zapravo svu Mojsijevu neposlušnost. Dakle, i od te neposlušnosti sve ono što će se naprijed dešavati jeste Mojsija u snagi ili moći lažnog Boga. Kao što znate, svaki čovjek ima prirodnu sposobnost, ako se pokaje, ako očisti svoju savjest, ako se okrene unutar sebe, svojoj prisutnosti ja jesam, svome jaganjcu Božjemu sebi, ako se istinski pokaje za sve što zna i ne zna da je izgriješio. Dakle, ako ide svjesno u taj proces, on će ugledati, spoznati tu istinu. Njemu će se otvoriti kapije božanske premudrosti i osjetit će, i spoznat će, i doživjet će zapravo tu veliku prevaru od Jaldabaota, koji se okrenuo protiv ili okrenuo leđa istinskom Bogu, Otcu, Majci i sebe proglasio kao jedinim Bogom. I tako činio genocide u Starom Zavjetu sve do današnjeg dana. Dakle, ovo sam htio da kažem zbog toga što je jako bitno da znamo da Isus Hrist ili Ješua ili Emanuel, kada je govorio o Otcu, nije govorio o tom Jaldabaotu, o tom starozavjetnom Bogu, Jahveju, nego je govorio o istinskom Bogu, Otcu, Majici, ja jesam, koji jest ljubav, koji jest savršen, koji jest premudrost, koji je neizreciv. Ali, ako zaista otvorite srce, duhovno srce, i osjetite, evo, samo jedna kratka mala uputa ili preporuka. Idite u tihotu srca svoga i osjećajem promišljajte. Ja jesam jagnje Božje. Ja jesam
jagnje Božje. Ja jesam jagnje Božje. I tako to osjećajte. I otvorit će vam se kapija pokajanja. Sveti oganj pokajanja će vas ispuniti. Duhovno oko će vam se otvoriti kao i duhovno srce i postati jedno. Vaše srce, sva vaša tijela će doživjeti neke vrste potresa. Ali to je pozitivno, to je dobro. Doći istinsko unutrašnje pokajanje, ne iz straha, ne iz osjećaja krivice, nego jednostavno zbog toga što ste susreli istinskog sebe. A to jagnje Božje vama, Bogočovjek, Hrist, kako god to nazivali, individualizacija Boga ja jesam. On zapravo u tebi govori ja sam ta otvorena vrata ka Ocu Bogu Majci. Uđi, dođi. I vidjet ćete onda, spoznat ćete tu ogromnu razliku između lažnih bogova, hrišćanstva, islama, judaizma i ostalih religija. I spoznat ćete da ste zapravo uvijek u sebi bili to što jeste. A gledajte, prvi korak je to pokajanje. Srcem svojim, cijelim bićem se obratiti svom unutrašnjem Bogočovjeku ili jagancu Božjem. Evo preko ove jednostavne, duboke odredbe. Neki bi rekli mantra, ali to nije mantra. Ja jesam jagnje Božje. Uzmite si dosta vremena. Opustite molitvene obrasce. Idite u svoju tihu sobu, duhovno srce to jeste. I osjećajem duha, srcem, dozvolite da duh u vama, zapravo da Hrist u vama izgovara tu istinu. Ja jesam jagnje Božje. Svim srcem to izgovarajte. Ja vam garantiram da ćete svjedočiti velikoj, velikoj promjeni. Dakle, voljeni brate i voljena sestro, čuj ovu besjedu. Ja koji jesam tvoj otac, mogu biti majka, ako tako želiš. Ja te pozivam na gozbu jaganca Božjega. Da te očistim milosrđem oprosta i pokajanja.
osjeti, spoznaj da ja koji jesam i ti koji jesi, znaj da te ja nikada nisam, niti ću te ikada osuditi, optužiti ni kazniti. Nikada, jer ti jesi moja jesam na zemlji. Ja jesam jedno s tobom. Ja jesam sve ono što si ikad tražio, iskao i razočarano nisi našao. Jer ti pouzdano govorim, ja jesam put, istina i život vječni. Ja jesam otvorena vrata koja niko ni ništa zatvoriti ne može. Čak ni ego tvoj. Vrijeme je takvo kako jest. Epoha, doba ili era ega bliži se svome koncu. Zato te ja koji jesam pozivam, pokaj se. Iziđi iz svog komoditeta, lažne ljepote. I dozvoli samome sebi da se desi čudotvorno pokajanje. Jer ja ti zaista kažem, spas ne dolazi s polja ili izvana. Spas je ili spasenje, otkupljenje se već desilo, ono jeste u tebi. No zato ti velim, pokajanje je prvi korak da se probudiš. Idi u tišinu, na brdo, gdje god ti paše, gdje god osjećaš. Zaboravi na sve slike, znanja o meni koji jesam. Razgoli se, baci stara, ponošena odjela. U duhu srca svoga, nek duh Hrist, Bogočovjek, progovori. Ja jesam janje Božje, koji oduzima grijehe svijeta. Ja jesam jagnje Božje, koje oduzima grijehe svijeta. Ja jesam janje Božje, koje oduzima grijehe svijeta. I tako duboko zaronite u svijest Hrista, jaganca Božjega, Hrista u vama. I ovo je poruka za današnji dan. Znajte, Bog Otac, Majka i cjelokupnost svega što jeste, cijelost, bogoljudi su dijelići
tog jedinstva, jednote ili cijelosti. Cijelost ima ime. Ja jesam koji jesam. Individualizacija te cijelosti, dakle bogoljudi ili bogočovjek, zove se ja jesam. O stvaralačkoj riječi ja jesam, iz koje je sve stvoreno, govorit ću u duhu istini nekom drugom prilikom. Svako koji je željan, koji osjeća da mu je potrebno pomoć, uputa, može nas kontaktirati. Da li preko naše Facebook stranice ili preko našeg maila. Bosansko-hercegovačka crkva @gmail.com ili brojem telefona, dakle +387 64 43 00002. Svako dobro. S vama sam bio, ja jesam.